pojačate kraj parikši postoje to pitanje zbog nas uplašenih živića. Što će se dogoditi sa nekim ko se stvarno pokuša predati Krišni? To znači da će mu Krišna zapravo oduzeti sve. I prirodno, kod običnih ljudi se javlja strah. Ako se predam Bogu, ostaću bez svega. Najčešće zapravo motiv prilaženje Bogu je da dobijemo nešto. To je najčešći motiv. Zbog toga što mi rijetko, Hanuman Prabhu je sinoć pričao o tome, da mi rijetko prilazimo Krišni zbog toga što se želimo predati Krišni, evo Krišna, tvoj sam, želim se predati. Već postoje četiri osnovna uzroka ili razloga zašto prilazimo Krišni. Najčešće zato što smo nesretni i želimo na neki način riješiti taj problem. Ili zato što nam je potreban novac ili neki ekonomski prosperitet, kako ne bi bili jadni, jer da možemo živjeti malo u ovom svijetu. Zatim, još jedan razlog je znatiželja i tek najviša kategorija spiritualista, onaj koji traga za znanjem. I zapravo je rečeno da ako ne dođemo do razine tragalice za znanjem, prije ili kasnije ćemo zapravo napustiti svoj duhovni put ili svoj predloženje Bogu. I sad, u takvoj situaciji, kad je jasno i definitivno da prilazimo Bogu najčešće smatranim motivom, jer za uvjetovano živo biće nije moguće drugačije, javlja se strah od ovakvih činjenica, ovakvih izjava i primjera, gdje, ne znam, pandave koji su predali Bogu moraju otići u progonstvo, moraju proći toliko puno različitih teškoća. Prahlad Maharaj, koji je praktično bio zlostavljen na sve moguće načine i još dijete. Kako to? Jako zbunjujuća situacija zapravo. I Šukadeva Goswami na to pitanje odgovara Maharaj Parikšit da je slično pitanje, odnosno identično pitanje Maharaj Yudhishthira postavio samom Krišni. I da je Krišna zapravo odgovorio na sljedeći način na to pitanje. I to je zapravo jako, jako važno značenje. I što Prabhupada daje sažetak tog Krišnog odgovora u ovom komentaru. I mogu ga pročitati što je stvarno prekrasan. Dakle, Prabhupada kaže, u vezi s tim što Vishvana Chakravarti Thakura objašnjava da riječ Hari znači onaj koji odnosi. Ako se osoba poveže s Harijem, sve više u Božjom svom osobom, Gospodin odnosi što? Sve njegove pare. Znači, to je prva stvar. Da kada se netko poveže s Krišnom, Krišna odnosi sve njegove pare. Ali, u početku, najzgled odnosi ispunjena materna obilje. Ugled, obrazovanje i ljepotu. Živat Bhagavatam 10.88 je rečeno Yasyaham anugrihnami harishetat dhanam shanayi. Gospodin je rekao Maharaj Yudhishthira, kada želim podariti milost bhakti, prvo mu oduzimam sve što posjeduje, a posebno njegov materno obilje, njegov novac. To je gospodinova posebna milost koju podaruje iskreno bhakti. Ako iskreni bhakta iznad svega želi Krišnu, ali u isto vrijeme vezan za materne stvari, što ometa njegovo napredovanje svjesnosti Krišne, gospodin mu taktično oduzima sve što posjeduje. Ovdje Šukracharya kaže da će taj Brahmacharya u obliku patuljka odnijeti sve. Tako ukazuje da će gospodin odnijeti sve materne posjede, a sa njima i um. Ako osoba preda svoj um lotos velikim stopalima Krišne sa Vajmana Krišna Padaranim Milom, prirodno može žrtvovati sve za njegovo zadovoljstvo. Iako je Bala Maharaja bio bhakta, bio je vezan za materne stvari i zato mu gospodin koji je bio veoma ljubazan prema njemu ukazao posebnu milost pojavljujući se kao gospodin Vamanadeva da bi mu oduzeo sve materne posjede, a sa njima i um. Dakle, iz ovog komentara je jasno koja je svrha pojave gospodina Vamanadeva. I što Prabhupada jako lijepo objašnjava da ime Krišna je Hari ili onaj koji odnosi sve. I primarna stvar koja Krišna odnosi je patnja živog bića koja mu se predaje. Ali isto tako, najzgled Krišna oduzima i svo obilje. I možemo vidjeti da je to upravo u suprotnosti sa našim nastojanjima u ovom svijetu kada prihvatimo identitet određenog tijela kojom smo rođeni. Kada prihvatimo svoje tijelo kao jasno, nama su osnovne preokupacije, ambicije, novac, moć, posjedi, obrazovanje, ljepota. Zar ne?
Nećete na džabu plakatima vidjeti ružne ljude. Reklama sa pastom za zube i neki krezubi starac. To nećete vidjeti. Vidjet ćete prekrasno mladu ženu ili mladog muškarca. Uvijek ćete vidjeti takve stvari. I sve što nas okružuje je na neki način reklamiranje takvog životnog stila. Ako si lijep, mlad, bogat, obrazovan, onda je to uspjeh. I to je zapravo iluzija maternog postojanja. Zašto? Zato što iluzija maternog postojanja se sastoji od toga da prirodna potreba za zadovoljstvom ananda je ostvarila kroz događanje svjetovima. Iz toga ljudi teško rade, ljudi su ambiciozni, ljudi čine zločine, gluposti, nasilje, samo da bi ostvarili to. Domogni se gija, ukradi, opljačkaj, ubij, što god, samo se domogni gija. Gija je sinonim za uživanje. Ako imaš gi, onda voliš uživati. Gi je pročišćen maslac, vrlo kvalitetna hranjiva substanca. I to je kao nekakav sinonim uživanja. I u biti kada promatramo modernu razvijenu civilizaciju, vidjet ćemo da se zapravo temelji na konstantnoj eksploataciji. Prije 200-300 godina to je bilo vrlo eksplicitno i brutalno. Dođete i porobite neke ljude i onda ih angažirate da rade za vas i vi stječete bogatstvo. Onda malo suptilnije kolonizacija, gdje to radite na malo sofisticirani način. I međutim, današnje vrijeme ista stvar funkcionira na identičan način. Ljudi su pod kreditima, pod hipotekama, pod različitim vrstama, zapravo kontroliranog načina života, kako bi neka mala grupa stjecala velike dobiti. I ljudi još imaju osjećaj, mi smo slobodni. Živimo u slobodnom svijetu, imamo pravo na svoje mišljenje, imamo pravo na svoj demokratski stav, ali zapravo, nažalost, iluzija je toliko moćna da ljudi nisu svjesni da zapravo postoje robovi i žrtve, pokušaju da postanu sreću kroz ugađanje svjetljenja. Dok, s druge strane, možemo vidjeti u ovoj situaciji da to nastojanje da ostvarimo to nešto što nam može pružiti dostatno uživanje, Krišna zapravo uzima osobi koja nam se približi. Zašto? Zato što ti aspekti poticaja osjetilnog uživanja, ljepota, obilje, obrazovanje, su zapravo prepreke da se trebamo Krišnu. I naizgled smo dovedeni u tešku životnu situaciju. Osoba koja se pokušava predati Bogu je najzbolje dovedena u tešku životnu situaciju. Međutim, Krišna to čini zato da bi osoba mogla primiti njega. A on je sve. I to je zapravo cijela poanta. Šukadeva Gosvami objašnjava Maharadž Pariksitu da razlog zašto obožavatelji Šive i polubogova, posebno Šive, mogu dobiti materijalno obilje jest zbog toga što Šiva predstavlja zapravo materijalni ego koji se manifestira kroz tri gune materijalne prirode. I Šiva je u biti uvijek u pratnji svoje dječje pratnje ili Durga Devi koja je personificirana materijalna energija. I taj ego se zapravo kasnije dijeli na um i na osjetila za djelovanje i osjetila za stjecanje znanja i na pet materijalnih elementa. I na taj način zapravo nastaje cijela kreacija. I u biti, ta manifestacija Šive u obliku ega je ono što nama daje na neki način identitet u ovom svijetu. I ta ego je u biti medij kroz koji mi pokušavamo biti životelji i kontrolovati u ovom svijetu. I stoga ako osobe obožavaju Šivu kao predstavnika materne energije ili gospodara materne energije u tom smislu, zapravo vrlo lako dobiju materijalnu blagoslov. Međutim, i to može izgledati uspjeh. O tome smo pričali, ne znam, nedavno smo pričali, mislim da na Sanki. Može izgledati uspjeh kada imamo nešto materijalno. Ali zapravo, koliko god mi imali u ovom svijetu, ako nismo povezani sa duhovnom realnošću, ako nemamo znanje o tome tko smo mi, da smo stvarno dječji sluga Boga, ako nemamo znanje o tome tko je Bog i koji je naš odnos, mi zapravo živimo u svijetu teške neizvjesnosti.
Zato što svakog trenutka nam sve može biti oduzeto i nama. I biti sada je pitanje samo, da li će nam to Krišna uzeti osobno, ili će nam to Krišna uzeti preko svoje vanjske energije, materne prirode. Kada ne pristajemo zapravo djelovati u svojstvu svog vječnog identiteta Krišnog sluge, onda nam na kraju Krišna vanjske energije uzme sve. Jer dođe trenutak smrti, prije ili kasnije. Bez obzira koliko godina imamo. Mi imamo plan i očekivanje živjet ću, ne znam, do 80. I to je onako neka lijepa životna doba, što god to značilo, gdje se mi možemo isplanirati neke aspekte svog života kako ćemo živjeti. I onda obično ljudi rade 40-50 godina, teško, s nadom da ćemo mirovim uživati. I tko uživa mirovnik i na koji način ljudi uživaju. Ako odete malo po kvartu, vidjet ćete da ljudi igraju šah, karta ili goće ili tako nešto. I to smatra uživati. I kada dijete od 12-13 godina razmišlja o smislu života, zaključit će da je to besmisleno. Kako moguće je da odrasli ljudi ne shvaćaju da je to besmisleno? Rodiš se, ideš u školu, obrazuješ se, radiš teško, stvaraš obitelj, da bi došao mirovno, počeo, igrao šah, karta i umro. I to je to. Uvjerenja da je to to, da je to život. Izgleda prilično glupo i neinteligentno. Ali nažalost, mi tako razmišljamo. Većina ljudi tako razmišlja. Jer nema znanja. Postoji nedostatak znanja. Postoji toliko puno obrazovnih institucija i kao što Prabhupada kaže, ali ne postoji ni jedna obrazovna institucija koja se bavi proučavanjem najvažnijih znanja. A to je tko smo stvarno mi.